Dragi prijatelji, kad ovo čovjek čuje, kad čuje kako nas Bog opominje ili kako nas uči, i to tako dugo da još nismo razumjeli, još uvijek smo oholi umišljeni. Još uvijek ja sam prvi, ti si drugi. Nevjerojatno. Još uvijek moje valja, a tvoje ne valja. Još uvijek moj pjetao bolje pjeva nego tvoj. Zašto je to tako? To je u čovjeku nešto. Mi smo zločesti. Ne bi Isus rekao ovo da nije tako. Dva čovjeka, dva svijeta, dva naroda, dvije obitelji, dva momka, dvije cure. Niko neće da sagne glavu. Jedan meni veli, ja sagnem glavu samo kad sam pjan. Ne mogu je držati. Zamislite. A trebalo bi to stalno tako. Prignuti svoje koljena. Bože moj, što je došlo, što je dovelo do ovoga? Pa materijalne stvari. Kad smo svi oni malim potleušicama, ja sjećam jedne kuće iz Tordinaca, iz Hercegovine došli jedna obitelj. Kuća mala, onaj strop nizak, jedva uđeš. I kad uđeš, oni naložili vatru toplo u onoj sobici. A oni blagi, dragi, skromni, možemo, hoćete nas ispovijedati. A kod neke sam išao i godinu, dvije da im molim da se ispovijede, ne mogu spustiti glavu. Samo skroman i jednostavan čovjek se može ispovijedati. Srce skromno i podnizno, Bože, nećeš prezreti. Čuli ste na početku što sam rekao, kako taj starac, tužan, ispraća svog sina u tuđinu. U tuđinu gdje je kruh sa 7 kora, gdje se ustaje ujutro u 6, a legne navečer u 8. I kad ja sam prije negdje čitao jedan članak iz Amerike, kako jedan, kaže, ušao u rijeku, u toj rijeci su ljudi svi, ne možeš izići, oni idu prema materijalnom. I onda, kaže, ta rijeka nas izbaci na jedan put, kad vidim nema kralježnice, oslijepio sam, ne mogu odat više, a dolari propadoše. Dragi moji prijatelji, da li ljudi, mi ovdje, da li oni koji odu u inozemstvo, idu da bolje vjeruju ili da bolje zarade? To je pitanje. Da li idu, vidite, kaže, trbuhom za kruhom, ne trbuhom, ne pameću sa vjerom. Svud je kruh. Zato je ta oholost. Sjećam se, jednom sam došao tu u Vinkovce, negdje nakon rata, s jednim prijateljem. Pa smo došli u jednu obitelj, velika kuća. I ta sa žena nama pokazuje kvake zlatne, pipe zlatne, rukohvati fini, sve to nove pločice. I kaže meni ova žena, Marko, hoćemo li mi vidjeti njih ili ćemo vidjeti kuću? Svaka čast. Pa pokaži sebe, šta će mi kuća? Sebe pokaži, tebe da vidim. Da vidim srce moje svećeničko i tvoje. To treba vidjeti. Bogu se sviđa i on zato i danas kaže, se udara u prsa, viče, Bože oprosti, Bože kakav sam, Bože što sam prljav, Bože, Bože, Bože pomozi mi. I kaže Isus, onaj ode kući opravda, a ti tu sjediš i vičeš, dajem milostinju, dajem desetinu, postim, ali si ohol. Ne posti dok si ohol, ne, nemoj više to raditi, ne, spusti se. Pa pričaš kako posti, ideš u neka svetišta, ne pričaj, idi. Dođi oporavljen, dođi popravljen. Da vidimo kako si ti to u tom svetištu se popravi. Ne, isti si.
Bože moj, koliko je toga ne valjalo kod nas. Zato, kad slušamo sami sebe, nekad se čovjek posrami. Eto, mi živimo u 21. stoljeću. Napredno je. Medicina je napredna, a sve više ljudi umire, sve više bolesti. Šta je to? Ne jedemo kako treba, nemamo mira, nemirni smo, nestabilni smo. Pa čak kažu, neki dan mi neko reče, poslao, kaže, nećemo smjeti više jesti ni kulen, ni šunku, ni kobasu, jer od njih se dobiva rak, zamislite. Šta mislite? Hoćete jesti? Ste prestali? Kome ćemo to dati? Ovima koji pišu. Zlo, ješćemo Srb. Gdje je mi? Gdje je taj čovjek? Gdje su ti ljudi koji nama smišljaju šta ćemo raditi? A veli Isus, 2 čovjeka u hramu se mole. Ne kaže 2 vjernika, ne kaže prijatelji, nego 2 čovjeka. To smo mi. Ja sam jedan od tih koji sjedim ovdje napred i kažem, joj, ja sam svećenik, ljute, vidite što je to veliko. Vidite, ja sad vama, ništa, ja moram iz oltara u rupu se sakriti, reći, ja sam najmanji među vas, tad sam svećenik. Ne sad. Kad me vidite, kad budem dolje ili kad sam skršio se, onda sam bio svećenik, kad sam kroz prozor slušao svetu misu. Da, tad sam bio svećenik. To mi je drago. Trpio sam nešto. Nije to puno, ali nešto jesam. Ležeću u krevetu, kao mnogi od vas. To je tad si neko. Majka, kad je majka? Kad rađa dijete. Boli je, ali ona posle toga očekuje dijete. Očekuje život. Znate, oni koji ganjaju karijeru, nemaju djece, nemaju, kad će oni rađati? Ove naše majke, očevi mali, obični, koji zarađuju 500-600 eura, oni rađaju djecu. Oni donose život, oni spašavaju Hrvatskoj, oni misle o Hrvatskoj. Zamislite si koliko je našega hrvatskog naroda otišlo izvan Hrvatske. Što mi je žao ti ljudi. Tužan sam. Susrećem neke od njih. Jave se neki, zovu neki, pitaju. Što je to? Šta ćemo raditi? Došli bi sutra da imamo poslu. Zamislite vi. Gdje? Stranci rade. Gdje će doći? Zašto im nije veća plaća? Da hoćete spasiti svoj narod, sve mu morate dati, sve uvjete, struju, telefon, plac, kuću, sve mu dajte da dođe. Pa nek ovdje se Bogu moli. Pa nek ovdje u ovoj crkvi klekne i kaže, vidi što imam ja, ljude dobre u ovoj zemlji, oni misle na mene, oni mene vole, sad ću kleknuti, zahvaliti Bogu što su me primili. Što ja negdje tamo na Baušteli radam, pričam, 20 godina je vozao mrtvace po bolnici. A ovdje dove s Mercedesom, da pokaže kako on nešto radi. On hoće da zapravo jadno veli da ljudi ne znaju koje ja teškoće proživljavam. Koliko se nikad ne stigne moliti. Nemam vremena moliti, kaže, nemam, ja radim. Nikad ne živim. Moj Isuse dragi, kad ćemo početi živjeti? I zato ljudi kažu da su prazni. Idem u crkvu, a prazan. Isto ko da ne idem. Zašto? Jer ja nemam vremena da to sjedne, da ja to razmišljam posle, da to vidim. Pa koji sam ja od ove dvojice? Jesam ja farizej ili carin? Ja se moram pitati. Kad se upitam onda, kad vi nađete rješenje, koji ste, vrlo brzo ćete doći do toga, moram mijenjati. Ali mi smo svi oni koji za vratima stoje kapitan, a nismo. Razočarao sam se u crkvu, ne ide. Ne ide. Koga se razočarao? Mene? Njega? Moguće. Ali klekni kad nas nema, dođi sam, crkva, klekni.
i reci, na šta ćeš reći? Ja ću sada mog sina ili kćerku moliti, nek rode sina pa nek bude svećenik, da vidim hoću li tada tako govoriti. Moj sin kad bude, moj unuk, pošaljite unuke, evo ja ću ih sve zagrliti. Star sam, ali ja ću s njima živjeti koliko budem živio, molit ću za njih, poučavat ću i svjedočit ću im koliko mogu, daj nam svećenika. Ide u crkvu, a oduzeo se život. Možete misliti, da? Suicid. Koju crkvu? Vidite da nije red, nered je u nama. Mi nismo uredili taj život pravo kako treba, jer nismo shvatili da treba biti za vrati. Ne misli vi koji stojite. Vjenčao se u crkvi, prazan, rastane se. Zašto? Zbog parade. A je to cilj? Jer cilj parada, ja bi vas molio, Bože, te mlade ljude, kako je volim, da dođu ovdje njih 4, kumovi ili svjedoci i njih 2 i svećeniki i vjenčaju se. Poljube se. I kaže, Bože, sad smo mi sakramentalno posvećeni, sad idemo živjeti taj sakrament. Nema to. Parada. Krizme parada. Pričasti parada. Vidite, to je sve u crkvi. Ja vam ništa ne spominjem, sve u crkvi parada. Idem u grad na utakmicu, prazan. Navijam za Dinamo, izgubi, gotovo. Idem kod prijatelja, tužan, prazan. Šta ti je danas? Šta si taki? Daj, veseli se, daj, reci nešto lijepo, ne mogu. Sve u meni prazno. Nisi molio. Nisi molio kako treba. Dobar ručak, a prazan. Prazno srce. Prazno. Slušajte mene. Prazno. Znači, jel to puni? Ne, ne, to ne puni. Moramo se malo razmišljati što puni čovjeka. Vi možete, recimo, mobitel turtuzi u vodu. Neće napuniti. Morate ga staviti u struju. Mi isto tako moramo Isusu se priključiti, staviti u struju Euharistije, staviti u struju ovoga Boga živoga, ovog Boga vječnog, tada ćemo biti napunjeni. Moramo isključiti materijalne stvari. Uništili smo sakrament. Nema ih. Vjenčanje u Italiji u podne, kaže. Negdje sam čitao, onda ručak, do 7 idemo kući. Susreli su, kaže, osobno Boga. Podne. U 3 sata, fino kući, ajmo mi, ženo moja, idemo mi voljeti se. Idemo mi spremati se za rađanje djece. Idemo mi čitati neke knjige o odgoju djece. Idemo vidjeti šta ovaj svijet nudi, što nudi ovaj Babilon. Ovaj moderni Babilon, strašne ponude. Strašno, đavo igra, kolo. Vrti se, joj, blagož, smije se. Gle, ljudi povjerovali u mene. Povjerovali u moje ponude, a od Krista raspedu bježe. Neće. Ste vidjeli? To je to o čemu treba razmišljati. To su razmišljanja, ne ove priče. Ništa ne vrijedi. Kaže, jedan je u Frankfurtu bilo izloženo ogledala. I na ulazu u dvorane nalazi se 2 ogledala. Jedno koje uvećava, a jedno koje smanjuje. Sad ovaj čovjek gleda, pa sam tako malan, kad tamo, kad se skroz koliko ne bude. Dragi moji prijatelji, gledajmo ogledalo koje umanjuje. Da bude malan čovjek. Ima ona jedna postaja križnog puta, gdje molimo, ogledaj se u to ogledalo često. To je onaj stari, prvi isusovački, krasan križni put. Nije dug, ali je sadržajan. Ogledaj se u to ogledalo često. U Isusa. Pogledaj se u ogledalo. Pogledajmo se svi sada. Možemo? Ajde, slobodno. Vidimo kakvi smo. Nemojmo se stidjeti i bojati. Nemojte se bojati nikad reći grešan sam, slab sam, prljav sam, nedostojan sam. Tad si dostojan. A kad ti kažeš, dođe udjer na ispoved, kaže, nemam, ništa nisam se griješio. Bože moj, blago tebi, a ti ništa ne grešiš. A ja grešam sad. Zato, dragi prijatelji, farizej i carinik
Koje li razlike? Dva čovjeka. Kaže da su se neki pjevači natjecali u pjevanju i jedan je došao u izvrsnom odijelu i šminki, ali nisu od njega ništa čuli. On sad nared, vidi kakvi su danas pjevači, oni pjevaju tijelom, ne ustima, jel da? Narede se, našminkaju, dotjeraju, metnu ti par krpica na sebe, da čovjek mora imati troje naočale, da to ne gleda. A jedan, kaže, dođe skroman, slabo obučen. I kad je zapjevao i zasvirao, svi su bili oduševljeni. Ma to oduševljeni su bili kad vide čovjeka da pjeva, ne da skače, ne da pleše. Mi nismo, kad idemo plesača, onda idemo balet ili nešto gledati. Pjeva i jednostavno pjeva. Ja ne znam zadnji put kad ste vi vidjeli, pa ima ovih starijih pjevača koji se prikladno odjenu i fino pjevaju. Ima neke duhovnosti u njima. Ima nekog šarma, ima neke privlačnosti. Hvala ti Bože za ove koji tako čine. I dvoličnost i prevrtanje očima strašno, nešto najgore su Isusu. Osobina je loših i slabih karaktera, govori evanđelje da nismo skromni. Herod kaže mudracima, idite, pa kad se vratite, javite meni da mu se poklonim. Pazite, lašca. Ovo će se pokloniti, a svu djecu pobio. To je ta dvoličnost. Idite, pa da i ja odem, ne da mu se poklonim, da ga ubije. Dragi moji prijatelji, dragi moji narode hrvatski, danas smo ovdje svi slabići, svi grešnici. Svima treba Bog. Bez Boga ne možemo prst pomaknuti. Isus kaže, bez mene ne možete ništa učiniti. Ni vlas vam s glave ne pada bez mog znanja. Pa pred takvim Bogom kleknite. Pred takvim Bogom priznajmo svi grešnicimo, slabi smo, Bože, bez tebe ne možemo ništa učiniti, s tobom možemo sve. Bože, čuvaj, opominj, prati ovaj naš hrvatski narod i one u inozemstvu i kod kuće, da jednog dana se barem sastanemo u nebu pa kažemo, evo tamo sam ja bio, tamo si ovdje, sad nam je nebo zajednička domovina. Amen. Pa